Svetoga sa svima vama. Sestre i braćo, Svetu misu prikazujemo za Tomislava Izidora Klevnja i molimo za pokojnog Jana Ratko. Što tražite mrtvoga među živima ili živoga među mrtvima? Možemo govoriti ovako i onako, ali danas, sestre i braćo, slavimo pobjedu života nad smrću. Krist je živ. Nakon dame groba slavno je ustao od mrtvi. I ta ljubav, taj vječni život koji Isus svakome od nas daruje i želi darovati, okupio nas je danas oko njegova oltara. Sinoć smo blagoslovili krsnu vodu, jer po sakramentu krštenja mi smo sukopani s Kristom. Postali smo njegovi nasljedovatelji, djelitelji njegove sudbine. Zato na svetkovinu Uskrsa vjernici se škrope krsnom vodom u znak podsjećanja i obnove onog saveza s Bogom koji se dogodio po sakramentu krštenja, kada su nas naši roditelji donijeli u crkvu i zatražili Božje posinstvo, Božje djetinstvo za svaku od nas. Svjesni da smo Božja djeca i mi ćemo se sada poškropiti blagoslovljenom vodom, krsnom vodom. Thank you.
nama otvorio pristup vječnom životu, zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća, obnovi nas molimo svojim duhom i daj da ih uskrsnemo u svjetlo života. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Vi znate što se događalo po svoju deji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta, Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bjaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bjaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što učini u zemlji Judejskoj i Jeruzalemu i njega smakoše, objesivši ga na drvo. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Za njim svjedoče svi proroci, da tko god u nj vjeruje po imenu njegovu, prima oproštenje grijeha. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Thank you.
Kolšanima. Braćo, ako ste suskrsnuli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Svetoj žrtvi uskrsnici, dajte slavu krštenici. Janje ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta. Vođa živih pade tada i živ živcat opet vlada. Mario, ovo reci što je, što ti oko vidjelo je? Grob ja vidjeh Krista Boga, svijetu slavu uskrsloga. Anđele i platno bijelo, u kom bješe sveto tijelo. Ufanje mi uskrslo je, Krist moj Gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetna strana Galileje. Znamo da si doistine uskrsnuo Boži Sine. Pobjedniče, kralju divan, budi nama milostivan. Amen, aleluja. Prvi stiže na grob i vidje i povjerova.
Oni doduše još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja. Ima li uopće smisla slaviti nešto što se zbilo prije 2000 godina? Na očigled se svake godine događa isto. Priprava, slavlje i onda... Uskrs, nažalost, još jedan prođe. Da je barem svaki tjedan, rekla bi malena djeca, pa dobiju neki dar. Ipak, nema mjesta žalosti jer Uskrs i jest ne svaki tjedan, nego svaki dan. Svake nedjelje imamo tjednu proslavu Uskrsnuća Gospodnjega. Uskrs je trajnost vječnoga Božjeg zahvata u našu ljudsku nemoć. Uskrs traje od prvog Uskrsa, pa trajat će do posljednjeg Uskrsnuća u povijesti, kada će se dogoditi konačna preobrazba cjelokupne stvorene stvarnosti, te ćemo Boga gledati licem u lice. Uskrs nije događaj. Uskrs je događanje koje nam je ponuđeno i koje smo pozvani cijelim svojim bićem prihvatiti i od njega živjeti dok nas ne prožme u svojstvenoj punini, kada se budemo svatko od nas osobno susreli s Bogom licem u lice. Rano ujutro još za mraka dođe Marija Magdalena na grob. Noć i grob pružaju sliku u koju je teško ucijepiti lik žene tadašnjega vremena koja sama dolazi na učitelje grobu. Čudesna Marijina hrabrost oslikava njezinu potrebu za učiteljem. No ta će hrabrost biti preobražena u strah, jer se u njoj strah javlja tek kad vidje prazan grob. Uskrsnuće nas lišava naše sigurnosti, ustaljeni, uobičajeni dimenzija života, te budi u nama strah koji preobražava život. Bez radikalnoga odmaka od svojih nauma, teško je prihvatiti uskrsnuće kao mogućnost koju nam je Bog darovao. Bez uskrsnuća i Bog i čovjek bi bili nemoćni, a religija i vjera u čovjekovu životu bile bi prema Karlu Marksu opijum za narod, kako bi se onda njime moglo vladati, bez obzira je li to vladanje pravedno ili nepravedno. Međutim, davno prije različitih novih religioznih pokreta i njihovih vođa, prije ateističkih ideologija, pa i nekih teističkih koje nisu služili čovjeku, dogodio se Uskrs. Nakon života u kojemu je prošao zemljom čineći dobro, nakon osude i potpunog predanja u Božju volju, te smrti jednake onoj koju su doživjeli i razbojnici, Isus je treći dan uskrsnuo i zauvijek stavio točku na i zagonetki patnje i smrti. Smrt pred kojom je čovjek bio nemoćan dobiva novi smisao. Ona zapravo nema posljednju riječ, nego je ona prijelaz u život vječno. Kao što su Izraelci slušali smo sinoć, iz ropstva prešli u život slobode, tako smo mi po Isusovom uskrsnuću prešli iz robovanja svoj grijehu u život u Božoj milosti. Izraelci su znamo bili u egipatskom ropstvu. Tamo su očekivali oslobođenje. Bog ih je po Mojsiju proveo putem slobode i predoznačio put izlaska iz naših ropstava, iz naših ljudskih bilositnih ili krupnih ropstava. Često nam se čini kako smo u životu nemoćni. Djetinjstvo, mladost, srednja dob, neprestano smo usmjereni na druge. Ovisni smo drugima. I to je zapravo oznaka čovjeka kao društvenoga bića. Međutim, svatko od nas u svojoj dobi često prelazimo
granice i s vremenom pomislimo da smo osuđeni na tuđu milost i nemilost, pomoć u negativnom smislu te riječi, pa gdje je onda sloboda, dokle ćemo robovati, ima li smisla sve što doživljavamo? U Getsemani Isus se tako osjećao. Oblijevao ga je krvavi znoj, jer bijaše osuđen na milost i nemilost izdajnika Jude. Na križu je molio, Bože moj, zašto si me ostavio? Isus se osjećao zapušteno, proživljavao je križ, ali s potpunim predanjem u ruke očeve ljubavi. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Konačno, umro je na Veliki petak. Kraj, riješio se ovaj svijet još jednog u nizu propovjednika koji je smetao bijedi ljudske sebičnosti. Na grob je navaljen kamen i sad je opet sve po starom. No, nikada, braćo i sestre, više neće biti po starom. Jer Bog je prošao u stanu smrti i uništio je potpunim sebedarjem koje prelazi granice našeg ljudskog razuma. Treći dan je Isus uskrsnuo. Marija Magdalena, Petar, Ivan nalaze prazan grob. Otvore grob, što znači da je onaj kojemu je namijenjen živ. Tu učenici shvaćaju navještaj proroka i Isusovu najavu. Naš se život bez uskrsnuća može promatrati samo pod vidom posljednje večere i Velikoga petka. Kao paradigme prolaznosti i napuštenosti. Međutim, Kristovo uskrsnuće otvara horizonte vječnosti i uskrsne preobrazbe koja stoji kao izazov svakom od nas. Uskrsnuće je izvorište i dohodište naših ljudskih traženja životnog smisla koji nam ovo otkriva Isusovim uskrsnućem. Stoga sveti Pavao poziva svakoga od nas koji smo po krštenju su umrli s Kristom, ali i su uskrsnuli, da tražimo što je gore. Poziva nas da tražimo uskrsloga Gospodina, s njim je naš život u Bogu. Taj novi život koji živimo moramo živjeti kao su uskrsli. To znači da je naša vječnost započela. Naša vječnost je započela po krštenju naše, opredjeljenjem našega srca, uma i volje za življenje Isusovog projekta. A to je projekt nove stvarnosti. Stvarnosti života koji je smislen, života koji je ispunjen nesebično ljubavu, bez ikakvih kompromisa, bez obzira na žrtvu koju treba podnijeti. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Pravoga Boga, pravoga Boga, rođena ne svojena, Isusa.
molitve Ocu, jer imamo velikoga zagovornika na nebesima, pravoga Boga i pravoga čovjeka Isusa Krista, uskrišenog od mrtvih, molimo govoreći, prosvijetli nas Kristovim sjajem. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za tvoju crkvu koja se okuplja slaviti vazmeno tajstvo tvoga Sina, učini ju nositeljicom novoga života za sve ljude, molim te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za sve službenike zajednica koje se diče Kristovim imenom, obnovi ih snagom Duha Svetoga da budu neumorni graditelji jedinstva, molim te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za ljude u politici koji upravljaju bogatstvima ovoga svijeta, potiči ih na pravednu raspodjelu dobara koja će koristiti svim ljudima, a posebno najsiromašnijima, molimo te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za pojedince i narode koji trpe nepravdu, omalovažavanje, robstvo i prognaništvo, obdari ih svojom utjehom i obraduj slobodom i mirom, molimo te. Prosvijetli nas Kristovim sjajem. Za nas koji slavimo Isusovo uskrsnuće ovom euharistijskom žrtvom, učvrsti nas u namjeri da svjetlom evanđelja pridonesemo izgradnji ovoga svijeta, molimo te. Prosvijeti nas Kristovim sjajem. Za braću i sestre s kojima nas je vezala ista vjera i nada, podari im vječni život u zajedništvu presvetoga trojstva, molimo te. Prosvijeti nas Kristovim sjajem. Tomislava i Izidora Klemnja i Ijana Ratko uvedi u svoje kraljevstvo svjetlosti i mira među svoje anđele i svete, molimo te. Prosvijeti nas Kristovim sjajem. Bože, svake nas godine veseliš svetkovinom Gospodnjeg uskrsnuća. Daj nam u ovim vremenitim blagdanima stići radostima vječnog života po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Thank you.
braćo, da naša zajednička žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na koji s nama i čitavu svoje svete crkve. Primi Gospodine dar što ga na dan vazma radosni prinosimo za žrtvu, kojom se Tvoja crkva nanovo rađa i hrani, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da Tebe, Gospodine, u svako doba, osobito danas, svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta, svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosno vazmenom radošću, a i višnje sile iz njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, pjevajući bez prestanka. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta,
usvrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji uzdušu nadu uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svijetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Isus, pobjednik nad smrću, naučio nas je kako ispravno moliti, zato zapjevajmo Kristovim riječima. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima i svima nama govoriš, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da se svima vama. I s duhom Tvojim. Pružimo Kristov mir jedni drugima.
Sveta priča će se dijeliti dolje u drugoj polovini crkve, dvije osobe i kod oltara dvije osobe.
Bože, obnovio si svoju crkvu vazmenim otajstvima, štiti je trajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sada ćemo blagosloviti uskrsno jelo za one koji su sada donijeli, koji su sinoć, a poslije djeca, odnosno školska djeca, evo sinoć smo prikupljali pisanice, uskrsna jaja i još nekih malo slatkiša, pa svako jedan slatkiš i jedno jaje, šta smo skupili, to ćemo podijeliti, pa vi rodite i djecu, nemojte i sad odvesti kući, nakon blagoslova, tu ćemo pred oltar staviti košaru s tim slatkišima i sa pisanicama, pa djeca mogu uzeti nakon istog blagoslova. Bože, upomoć mi pri teci, Gospodine, Bohi ti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Tako bijaš na početku, tako i sada i na zemljenju. Pomolimo se. Bože, ti si po smrti i uskrsnuću svoga Sina Isusa Krista obnovio ljudski rod i cijeli svemir. Blagoslovi ovu hranu, kruh, meso, jaja, hleb, luk i ostale namirnice, da nam budu znak uskrsne obnove. Daj da svi koji ovu hranu blaguju, ustraju Tvoje milosti i uvijek žive kao novi ljudi, po Kristu, Gospodinu našemu. Svetoga sašao na vas i sve vaše i ostao vas da s vama